Dođi duše sveti, dođi pomoćnom zagovoru bezgrešnog srca Marije, tvoje predljubljene zaručnice. Iz Evanđelja po Ivanu. 6 dana prije Pashe dođe Isus u Betaniju gdje bijaše Lazar, kojega Isus uskrisio od mrtvih. Ondje mu prirediše večeru. Marta posluživaše, a Lazar bijaše jedan od njegovih sustolnika. Tada Marija uzme libru prave, dragocjene, narodne pomasti, pomaže Isusu noge i otare ih svojom kosom. I sva se kuća napuni mirisom pomasti. Na to reče Juda Iškariotski, jedan od njegovih učenika, onaj koji ga je imao izdati: zašto se ta pomast nije prodala za 300 denara i razdala siromasima? To ne reče zbog toga što mu bijaše do siromaha, nego što bijaše kradljivac. Kako je imao kesu, kradom je uzimao što se u nju stavljalo. Na to Isus odvrati: pusti je, neka to izvrši za dan moga ukopa. Jer siromahe imate uvijek uza se, a mene nemate uvijek. Silno mnoštvo Židova dozna da je Isus ondje, pa se okupi. Ne samo zbog Isusa, već i zato da vide Lazara kojega on bijaše uskrisio od mrtvih. A glavari svećenički odlučiše i Lazara ubiti, jer su zbog njega mnogi Židovi odlazili i vjerovali u Isusa. Hvala Isus i Marija, dragi smokvaši i smokvašice. Čuo sam za jedan događaj kako su u jednom selu ljudi htjeli obnoviti svoju crkvu, i onda jedan čovjek donio cijeli iznos od svoje 3 plaće i predao svećeniku. A svećenik je rekao: zar ćeš sve dati, zar ništa nećeš zadržati? A on je rekao: moj gospodin je cijelog sebe dao, ništa od sebe zadržao, nije mogu ja ove 3 plaće. Biti u tome, draga braćo i sestre, da ne važemo ljubav ni prema Bogu ni prema čovjeku. To je ono što čini Marija u današnjem evanđelju. Ona ne važe. Ona bočica možda iznosila u cjelokupni iznos nekakve plaće od cijele godine. Tolika je vrijednost bila. Ali ona nije gledala u vrijednost toga, već prije svega u vrijednost i neprocjenjivost svojega učitelja. I krenula iz ljubavi i zahvalnosti prema njemu i potrošila tu pomast. Ono što Juda čini jest da važe, da on procjenjuje. Na kraju će doista i procijeniti neprocjenjivoga za 30 srebrnjaka. Koji je smisao svega toga? Ili počneš od onoga koga ljubiš, ili počinješ od sebe. A kada počinješ od sebe na takav način, onda na kraju to ni ne daješ istinsku ljubav ni prema Bogu ni prema čovjeku. Juda, možemo reći, sebe opravdava govoreći: a moglo se to prodati i dati za siromahe. Ali zašto? Upravo zato što on, kako kaže apostol Ivan, on je kradljivac, potkradao je na kraju iste kese u kojoj je bio zajednički novac. Mnogo puta, draga braće i sestre, mi možemo praviti nekakva opravdanja zašto nešto činimo ili ne činimo, koliko ljubavi drugima dajemo ili ne. Ali je pitanje koje trebamo sebe pitati: koliko je toga, iza svega toga, naše sebičnosti, mišljenja na nas prije nego na Boga i na druge. Jer istinski Boga ljubiš ljubeći čovjeka, ali da bi istinski ljubio čovjeka, trebaš prije svega i nada sve ljubiti Boga. Cijelog sebe njemu dati, jer je on dao sebe tebi. Pa imamo evo to na umu u ovome velikome tjednu i budemo poput Marije, a ne poput Jude. Amen. Dragi smokvaši i smokvašice, pratite nas i dalje, lajkajte nas, dijelite naše videe i molite prije svega i nada sve za nas.